Evo vidite, pijemo razne kafe. Evo, ova je kafa, vidite, s čokoladom, a ova je sa vaniljom, a obično kao mazo pije ovu kafu s konjakom. Evo je to pomiješano s konjakom. Koreto. Jeste, koreto se zove kafa. Ovdje, evo ovdje imamo čak i piće za dame. Vidite, ovo je mlijeko od koze. I ono, ono daje lijepi ten. Evo, pogledajte. Evo, vidite, ovdje. Yes. Ovdje je ovdje mazna supruga, danas je mazna supruga. Ko bi rekao da ima ona 80 godina? Mazo, a šta kažete vi za vašu suprugu? A ko bi rekao da ima 84 godine? Da ima 84 godine, ne bi rekao ništa. Hoćete mi reći vi, gospođo Šaho, ta mladost od čega dolazi? Kaže od bijelog luka, da li je to istina? Je, od bijelog. Od bijelog luka. Šta, kako treba ovaj bijeli luk, mislim, da se upotrebljava? Jedi, jedi. U čemu se jede bijeli luk? U ribi. U ribi se jede bijeli luk. Znači, da bi održali... ovako i turiš onako. Znači, da bi održali svoju ljepotu i kondiciju, vi pijete kozije ovo bijelo mlijeko sa bijelim lukom. Šta vi kažete, gospodine Lilo? A ništa, meni je donijela ovo konjsko. I malo bibera. I malo bibera. Recite mi kako ovi kalajsani zubi vaši, jel dobro? Jel vam dobro? Jesu vam dobro, mislim, ovi? Što ste stavili? To, nego sreća, Karadžić je bacio jednu bombu. Je? Sam uzao one otpatke, pa sam otpatke. Napravio... Zube, jel? Zube. Zube, znači to je bio čisti kalaj. Doktor mi rekao baš od njega, pa što moram tu od Karadžića, ma nemoj kalaj, daj od mladića. Od mladića. A hoćete mi reći vi, gospođo Šaho, kako se vi osjećate ovako na prvoj jutarnji kafi ovdje u Australiji? Mi se volimo šaliti, jel tako? Super. Kako se vi inače osjećate u Australiji? Super, lijepo, prelijepo. Da, hoćete pozdraviti Drvenčane naše širom svijeta. I Tešanče, ona je Tešanjko, da. Tešanjce, odakle ste vi? Iz Tešnja, da pozdravate i Tešanjce. Evo, vidite koliko je sad ti kafa, koliko ćemo mi to... Dok ćemo sjeti ovdje, gospodine Masu? Kad će meza? Pa dok sve sisare ne bude gotova, tagara se pravi. Jel se tagara pravi? Da. Fahir Rahmetli Grbić pravi u kuhinji tamo. U kuhinji, a Pero Čabraja svjetska. Svjetska. Ko će dodijeti raki? Rakiju Reuf Verbić. Reuf Verbić rakiju dolazi. Odakle će donijeti? Iz Jasminkovog podruma. Iz mog podruma. Eto, toliko malo šale za ove Drvenčane. Evo, Lilo nešto se ljuti na ovu kafu, ja ne znam šta se dešava. Eto, toliko još jedan lijep pozdrav iz našeg kroksora. Čuješ ovo kozije mlijeko, majko. Kozije mlijeko. A vidite da je sperma. Jes da je fresko. Šta je unutra? Nije Lilo sperma. Eto. Jes mi pametna žena. Dobro, eto tako malo šale i još jedan lijep pozdrav. Evo, ima Lilo, malo prije sam. Evo ga sad.